davno. Bilo je to jednom davno i bila je zima. Bilo je to jednom davno i bila je zima i bilo je hladno. Sa neba su polako i nježno pahulje padale poput paprene. A daleko, daleko negdje iza mnogo brda i začarane rijeke kraljevstvo se malo u gori prostiralo. A u tom kraljevstvu živjela je kraljica sa kraljem svojim. Često je kraljica vezla kraj otvorenog prozora. Kako je vezući jednog dana pogledala u daljinu, Ubode se iglom u prst. Joj, i u snijeg padnu 3 kapi krvi. Čvap, čvap, Čup! Crvenilo je tako lijepo izgledalo u bijelome snijegu, te kraljica pomisli. Joj, kad bih imala dijete, bijelo kao snijeg i usana crvenih kao krv. Kose crne baš poput ebanovine. Uskoro kraljica rodi prelijepu djevojčicu, kose crne baš poput ebanovine, a usana crvenih kao krv. Lice joj je bilo bijelo poput snijega, te joj kraljica dade ime Sandra. Simona. Slađana.
No ubrzo nakon poroda kraljica umre. Joj. A kralj ostane sam s djetetom. No ubrzo nađe novu ženu. Nova je kraljica bila lijepa, ali ohola i objesna. Nije podnosila da bi ju itko ljepotom nadmašio. Po cijele dane stala ispred svog čarobnog ogledala i govorila: Ogledalo, ogledalce moje, na svijetu najljepši ko je? A ogledalo bi svaki put dalo isti odgovor. Vi ste najljepši kraljice. Kraljica je bila zadovoljna, jer je znala da ogledalo govori istinu. Nakon nekog vremena umre i sam kralj. Pa daj! Umri. Godine su prolazile, a Snjeguljica je rasla. Rasla? I rasla? I rasla. Rasla. Ko je veliki? Velika! Velika curica. Svakim je danom postajala. Sve ljepša. I ljepša. U svojoj 7. godini života bila je lijepa kao vjetar dan. Čak ljepša i od same kraljice. Jednog je dana stala opet ispred svog ogledala i upitala ga: Ogledalce moje, na svijetu najljepši, tko je? Ovdje ste kraljice,
najljepši vi. Ali Snjeguljica je ljepša od vas. Ček. Ponovi. Ovdje ste najljepši vi. Da. Ali Snjeguljica je ljepša od vas. Znala sam da će doći taj dan. Ogledalo, izdajice. Završila sam s tobom, znaš? Nadam se da ću imati veće koristi od lovca. Lovče! Oj. Lovče, dragi! Joj! Lovče! Na ustu si vaše visitastvo. Lovče, morat ćeš ubiti Snjeguljicu. Če? Ubiti Snjeguljicu. Če? Ma ubij Snjeguljicu! Zakaj? Pa zato što je postala ljepša od mene i ne mogu je više imati pred očima. Razumiješ me, lovče? Odvedi je u šumu! I oduzmi joj život. Na zapovjed vaše visčanstvo. I lovče? Da, vaše visčanstvo. Kao dokaz, donesi mi njezino srce. Duboka će biti jama u koju ću te baciti, znaš? Iznevjeriš li me? Duboka će biti jama. Jama! Duboka će biti jama! Snjeguljice! Guljice! Snjeguljice! Recite, striček lovac. Moramo u šumu. Imamo neki zadatak za obaviti. Zadatak? Joj, pa ja vam tak volim zadatke. A kakav zadatak? U šumu. U šumi? Pa lovit ćemo zeca. Ili ne, zec nam je prebrz. Lovit ćemo jelena. Ej, jelen ima rogove. Lovit ćemo medvjeda. Idem. Lovit ćemo medija. Ma to, baci ga. Medo! Mede nema. Ali daj, pa šuma je velika. Idemo tražiti dalje. Uljo, nećemo tražiti dalje. Molim, pa zašto ne? Ljudice, zadatak nije bio Medo. Zadatak si ti. Ne razumijem. Uljo, oprosti, ali... Moram te ubiti. Striček lovac, pa otkud sad to? Pa mislila sam da smo mi prijatelji, a to se prijateljima ne radi. Da, prijatelji. Pa da, mi smo prijatelji. Ali znaš, kraljica je ljubomorna na tvoju ljepotu i zato mi zapovjedila da te odvedem u šumu i ubijem.
Stričak-lovac, imam ideju. Ja ću pobjeći negdje daleko, u duboku šumu i nikad se neću vratiti u dvorac. A ti možeš reći kraljici da si me ubio i to je to. A daj, što kažeš? Može, frendice. Baci ga. Ajde, bježi sad. Hvala ti, Stričak-lovac, neću ti ovo nikad zaboraviti. Nema li čega. Bog. Jelen. Čekaj malo. Jelen srce. Jelen srce kraljica. Jelen srce kraljica Snjeguljica. Pa da! Ubiti ću Jelena i odnijeti srce kraljice. Jelenko! Mic! Jelenko! Mic! Šuma mračna i strašna, a nigdje nema nikoga. Hej, djevojčice! Čekaj me! Hej, tu sam! Hej, tu sam! Hej, hej, hej! Hej tebi!
Bog. Pa kako si ti slatko stvoren? Ne! Nisam sladak. Ja sam Zeko Zekanović Jeka. Najpametnija, najstrašnija i najbrža zvijer u ovoj šumi šta ima tu. Da, he. Pa ja sam Sneguljica i malo sam se izgubila u ovoj šumi. A reci mi što tražiš, jer možda ti ja mogu pomoći. Pa za početak dom. Dom? A što je to dom? Ne znam što je dom. A to ti je mjesto gdje živiš. Evo ja sam do malo prije živjela u onom tamo dvorcu, ali su ga otjerali. Ček. Što je to dvorac? A? Dvorac? Da. Pa to ti je velika kuća u kojoj živi puno ljudi. Kuća kažeš? Pa znam ti ja jednu super kuću koja bi ti bila taman. Kak si ti super! Da. Ovoga strašan, htjela sam ići strašan. Da. Ali, gdje je ta kuća? Dođi tu kraj mene. Tonj. Znači, najbrži, najpametniji i naj put do te kuće je sljedeći. Slušam. Ideš 40 koraka ravno. Dobro. Stani! Nakon toga ideš 3 koraka u lijevo. Dobro. Čekaj. Skrenula se pesa. Da, to ideš, da. Nakon toga 7 koraka u čučnju. Dobro. Onda dolaziš do potočića koje moraš preskočiti. Ali pazi pritom da ne nagaziš na mog prijatelja Ješka Ježića koji večeras tamo ima koncert, znaš? Dobro. Nakon toga još 2 koraka ravno i evo te pred vratima kuće. Hvala ti, Zeko, baš si sladak. Ne! Strašan, htjela sam ići strašan. Da, najstrašniji u šumi. Poklonit ću ti svoj šal, da mi pomogao da nađem kuću. Hvala ti, Sneguljice, i sretan ti put. Hvala tebi, Zeko. Sretno, doviđenja, pa. Poing. Malo je neuredno, ali poslužit će. Zapalit ću vatricu i složiti se večeru.
Operacija Ninja. Ninja, dođite! Ninja, a di ste? Pa, Turci! Ko je oprao moj omiljeni prozor? Ko je popio moj veš? Misliš pospremio? Mislim. Tko je mojom maramicom obrisao prašinu? A tko je? A tko je? Ja mislim da je to bila ona. Turci, povlačenje! Hej, djevojčice! Hej, djevojčice! Hej! Dobro jutro! A tko ste vi i što radite u mojoj kući? Tko će odgovoriti? Ja ću odgovoriti! Red, mjesto! Tko si ti i što ti radiš u našoj kući? A ovo je vaša kuća. Da, to je naša kuća. Prostite, nisam znala. Mi smo ju sagradili ciglu po ciglu i uređivali. U redu je, mir. Nego, tko si ti i što ti radiš ovdje? Ja sam Snjeguljica i sređivala sam vam kuću. I upravo sam vam vaše pidžamice. Nego, kako si ti dospjela ovdje, ha? Pa kako sam dospjela? Pa okej, ukratko. Moja zla maćeha koja inače priča s ogledalome, pa me zli lovac, pa su me zle životinje, pa me dobar zeko i sad sam tu. I to je to. Ček. Kraljica priča s ogledalom. Pa da. To je glupo. Ti bi sada htjela ostati s nama, ha? Da. I kuhati nam. Može. I čistiti nam. Da. I prote, i peglate. Okej. Ha? I krevet spremati, ha? I posteljinu mijenjati, ha? I prozore prati i prašinu brisati, ha? I... Može, sve to može, to mi uopće neće biti problem. Ali još uvijek mi niste rekli tko ste vi. Mi smo Batulce! I ja sam Kikavko. Ja sam Spanko. Ljutko. Glupko. Čistunko. Ja sam Veseljko. A ja sam Jutko. A ja sam Lučo. Dobrodošla u našo kućo. Batulci, kak ste vi super. Ali sutra me čeka puno posla. Pa idemo svi spavati. Napokon.
tu najljepši ko je? Ovdje ste kraljice, najljepši vi. Ali Snjeguljica iza 7 brežuljaka kod 7 patuljaka je 1000 puta ljepša od vas. Kod patuljaka kažeš? Kada je to čula, kraljica se tako razljutila da je odmah odlučila sama pronaći Snjeguljicu. Smiješala je Snjeguljici otrov i stavila ga u lijepu crvenu jabuku. Zatim se prerušila u jadnu staricu i krenula prema kući u kojoj su živjeli patuljci. Kut, kut, kut. Ko je? Izađi Snjeguljice, da te otrujem ovom jabukom. Ko? Jabuke! Kupite jabuke kumat kunu, znate? Još samo večeras u vašoj šumi. Jabuke! Joj, pa složit ću odličnu pitu s jabukama za patuljke. A koliko je cijela košara? Ma bit će ti dovoljna samo jedna da padneš mrtva. Snjeguzice jedna. Ma izađite van, dogovorit ćemo se. Ljudi smo. Dobar dan, gospođo. Dobar dan i vama, mlada dama. Kak ste vi super! Prodajte jabuke od kuće do kuće. Da, super jabuke, super baka. Da. Biste li možda probali? Pa baš bi mogla. Hvala vam. Da. A? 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 Oh. A? Konačno sam te sredila, Snjeguljice! Sada sam ponovo najljepša na svijetu! Snjeguljice, mrtva si! Čim je Snjeguljica zagrizla jabuku, jedan joj komadić zastane u grlu, a ona se istog trena srušila mrtva. Navečer, kad su se patuljci vraćali s šume, pronašli su mrtvu Snjeguljicu. Patuljci su bili jako žalosni. Nakon nekoliko dana šumom je prolazio Kraljević na bijelom konju. Znatiželjan približi se ljesu. Kad je ugledao preljepu Snjeguljicu kako leži tamo, odlučio je uzeti i pokopati poput prave kraljevne. Ali kad je Kraljević podigao Snjeguljicu, iz grla joj izleti komadić otrovne jabuke i ona oživi.
Dobro jutro, djevo. Dobro jutro. Presretni kraljević zagrli Snjeguljicu i povede je sa sobom u dvorac. Uskoro je na dvorcu proslavljeno vjenčanje, na kojem su bili svi Snjeguljičini mali prijatelji. Kraljević i Snjeguljica živjeli su sretno i zaljubljeno do kraja života.